Na samom kraju 2022. godine sa gradonačelnikom grada Srebrenika razgovarali smo o rezultatima koje je gradska administracija ostvarila u proteklom periodu, kao i u nešto više od mjesec dana kako je on preuzeo funkciju gradonačelnika, te o planovima za narednu godinu. Doktor nauka Nermin Tursić je doktorsku disertaciju stekao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli 2016. godine. Magistarski rad odbranio je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Autor je nekoliko naučnih radova iz oblasti pravnih i političkih nauka, te je dugogodišnji aktivni društveno-politički radnik. U susret novogodišnjim praznicima gradonačelnik Srebrenika je iskoristio priliku da svim sugrađanima uputi čestitku sa željama za dobro zdravlje i napredak na svim poljima. U prethodnih 30 dana, koliko obnašam funkciju gradonačelnika grada Srebrenika, pokrenuli smo nekoliko projekata. Prije svega, smatram da je najveće dostignuće to što smo uspjeli održati likvidnim budžetom grada Srebrenika, bez obzira što smo zatekli izvršne konačne presude, i to milionskog karaktera. Uspjeli smo u ovom kratkom periodu da isplatimo glavnicu presude, da ne bismo doveli u pitanje funkcionisanje budžeta grada Srebrenika, samim tim i grad Srebrenik. Uspjeli smo da od neplaniranih sredstava koje nisu bile u programima, da skupimo oko 600.000 konvertibilnih maraka, koje su se našle na računu grada Srebrenika sa 31.12.2012. godine. Prije toga mogu reći konkretno o kojim se projektima radi, a to je 200.000 konvertibilnih maraka od direkcije slivova rijeke Save, koja je namijenjena korićenju rijeke Tinje i sprečavanju daljih poplava, zatim 218.000 od Ministarstva prostornog uređenja TK, tačnije 100.000 za pretovarnu stanicu i 118.000 iz projekta energetske efikasnosti, 122.000 Ministarstvo raseljenih osoba Federacije Bosne i Hercegovine sa dva projekta, jedan je 77, jedan je 44.000 konvertibilnih maraka, zatim 20.000 iz direkcije šuma TK i 27.000 dodatni Ministarstvo prostornog uređenja Tuzlanskog kantona. To su projekti koje smo ugovori koje smo potpisali sa namjerom da se njihova realizacija vrši preko budžeta grada Srebrenika i kao takve one se nalaze na računu budžeta grada Srebrenika sa 31.12. U međuvremenu smo dogovorili ozbiljne infrastrukturne projekte kad je u pitanju modernizacija magistralne ceste M18 i to prije svega izgradnja kružnog toka na dijelu skretanja prema tržnom centru Bingo, izgradnja raskrsnice na skretanju prema poslovnoj zoni Srebrenik 2, poznata kao Ingram, Herceg Srebrenik, Unik i drugi privredni subjekti koji tu egzistiraju, kako bismo rasteretili prilaz gradu. Tu se javila ideja koju ćemo vjerovatno implementirati, ali ne smijem garantirati, a to je da se cijelom tom dužinom spoji sa trećom trakom kako bi grad Srebrenik dobio sasvim jednu novu dimenziju i sa pješačkom stazom sa desne strane i uličnom rasvjetom. Također dogovorili smo raskrsnicu za poslovnu zonu Tinja iz razloga što planiramo da je stavimo u funkciju naredne godine i to odmah početkom naredne godine jer smo sve stekli predispozicije za to. I izgradnjom te raskrsnice smatramo da će biti u potpunosti upotpunjen privredni ambijent za razvoj novih preduzeća i novih subjekata, odnosno proširenja zaposlenja na području grada Srebrenika. Također smo dogovorili i dva autobusna stajališta na mjesnim područjima Špionica, s obzirom da se ukazala potreba na udaljenost autobusne stajališta koja danas apsolutno i nema, nego to bi bilo korist naših sugrađana koji egzistiraju na tom području. To su projekti koji se tiče Direkcije cesta Federacije Bosne i Hercegovine. Također, održali smo sastanak sa premijerom
vlade Tuzlanskog kantona i resornim ministrima, gdje smo dogovorili projekte prije svega kad se tiče urbani dio grada, jeste toplifikacija, i to smo zajedno sa svojim saradnicima odredili kao prioritetne projekte, s obzirom da nedavno su bila mjerenja aerozagađenja u Srebreniku i nismo baš pohvalni na tom pogledu. U namjeri sprečavanja daljnjeg takvog oblika kontaminacije zraka koja dolaze iz individualnih ložišta, a raspolažemo resursima koji mogu biti korisni za društvo i društvene potrebe, naš prioritet je izgradnja toplovodne mreže i priključenje objekata na istu, kako individualnih, tako i kolektivnih. Također smo dogovorili nastavak izgradnje vodosnabdijevanja na području mjesnom području Tinja i Podrašje, s obzirom da u ovom trenutku, pred nastupajuću 2023. godinu, mi na području grada Srebrenika imamo ugroženi oko 10.000 sugrađana koji u ovom trenutku nemaju kvalitetno riješeno stanje sa pitkom vodom. Da stvar bude još gora, postoje određene mjesne zajednice koje nemaju niti jedan centimetar izgrađene sekundarne vodovodne mreže. To nam daje obavezu i prioritet da rješavamo i taj problem. Također, u namjeri poboljšanja kvaliteta usluga koje pruža javno komunalno preduzeće 9. septembar, dogovorili smo izgradnju pretovarne stanice kako bismo smanjili troškove i postigli rentabilnost u pogledu tog preduzeća i njegovog daljnjeg poslovanja. Osim toga, naše opredjeljenje je bilo usklađivanje politike, obrazovne politike sa potrebama tržišta rada. I to smatram najvećim projektom s kojim smo započeli, sa namjerom da se od narednog perioda integriše u interesi poslovne zajednice grada Srebrenika i mješovite srednje škole Srebrenik, kako bi se proizvodili kadrovi koji će sutra imati zaposlenje po okončanju nastave, a samim tim također smo dogovorili da ti svi radnici koji budu obnašali praktičnu nastavu u određenim privatnim preduzećima ili javnim preduzećima, da budu i materijalno, odnosno finansijski motivirani ili nagrađeni za taj posao. To u ovom trenutku smatram prekretnicom kad je u pitanju odnos gradske uprave prema tom problemu, jer moja namjera, moja čežnja, moje htjenje je usmjereno prema tome da krenemo obrazovati mlade spram potreba tržišta grada Srebrenika i tržišta Bosne i Hercegovine, a ne da obrazujemo mlade za potrebe tržišta Evropske unije, gdje se već etablirala matrica razmišljanja da određene škole znače izlaznu vizu iz Bosne i Hercegovine. To moramo prekinuti sa tom praksom, smatram je vrlo negativno i smatram da je ovaj inicijalni sastanci sa koji su dogovoreni sa konkretnim mjerama od strane Ministarstva obrazovanja, od strane direktora javne ustanove Mješovita srednja škola i gradonačelnika sa privrednicima i privrednom zajednicom grada Srebrenika da se krene u rješavanje tog problema. I upravo ove zadnje rečenice koje sam izgovorio smatram da je to najveći projekat koji je nematerijalni projekat koji će pomoći razvoju grada Srebrenika u budućem periodu. Također dogovorili smo nastavak izgradnje regionalne ceste do skretanja prema Jesenici, Čelić, regionalna cesta Srebrenik-Čelić, te smo dogovorili završetak projekata izgradnje i modernizacije saobraćajnica u mjesnim područjima Tinja, kao Špionica i drugim koji će biti sigurno implementirani na ovim područjima. Kad je u pitanju poticaj sporta, tu sam dao do znanja stav kako nadležnim ministrima, tako i premijeru i kulture, da je moja namjera da u narednom periodu napravimo takav kulturni, sportski i umjetnički sadržaj u gradu Srebreniku,
koji će ga etablirati na mjesto kulturnog središta Tuzlanskog kantona. I to nam je, za to imamo ideju, imamo viziju, a imamo i već određene projekte koje ćemo znati sigurno iskoristiti kao matricu za njihovu dogradnju, proširenje i kako bi isti bili prepoznatljivi ne samo u području Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine, nego sa povezivanjem prekogranične saradnje sa susjednim gradovima i susjednim država kako bismo ta bili prepoznatljivi i u našoj široj regiji. To su namjere koje i projekti koje ćemo uraditi i koji smo već jasno definisali uz napomenu da također nismo zanemarili ni razvoj ruralnog područja, prije svega poticaj poljoprivredi, gdje smo u ovoj godini ćemo planirati 3 puta veći budžet za poticaj poljoprivredi nego što je to bio 2022. A također hoću da kažem da smo planirali i narednu godinu 2024. sa još 100% povećanjem. Zašto ovog pričam? Iz razloga što se u ovom trenutku susrećemo sa duplim problemom kad su u pitanju migracije, odnosno mi u ovom trenutku imamo unutrašnje migracije gdje stanovništvo sa ruralnih područja naseljaju gradsko područje, a ta ruralna područja kao osnov ekonomskog razvoja ostaju zapuštena, napuštena, i drugi slučaj je napuštanje vanjske migracije, odnosno napuštanje ili seljenje izvan granica Bosne i Hercegovine. To su neki konkretni mjere, prijedlozi, i hoću da kažem sljedeće, da sve ovo što sam rekao nije stvar isticanja osobnog zalaganja, niti zalaganja mojih najbližih suradnika, nego osjećaj i potrebu prema obavezi vršenja funkcije na kojoj se trenutno nalazi. Moja jedina namjera je da poboljšam kvalitet življenja u gradu Srebreniku za sve njegove građane, bez izuzetka, da se svi osjećaju fino, komforno, svoji na svome, i da ovo mjesto bude mjesto življenja, mjesto povratka, a ne mjesto odlaska. U to ime, poštovani sugrađani, ja vam želim sve najbolje u 2023. godini sa željom za puno zdravlja, sreće, ličnog, porodičnog i svakog drugog uspjeha. Hvala vam, živi i zdravi bili.